Pa evo, to mi je velika čast što sam kapetan košarkaškog kluba Zadar. Imao sam tu čast i prošle godine dok sam bili u A1 ligi u kup utakmici. To je bila prva utakmica da sam bio kapetan Zadar protiv Cibone. To mi je velika čast i zahvalan sam ljudima i upravi kluba što su me postavili na to mjesto. Pa ovako, košarkom sam se počeo baviti sa 6-7 godina, tako da na svake utakmice Zadra sam odlazio, pa tako i na utakmice Zadra i Cibone. Pratio sam utakmice između sjevera i juga, tamo je bila moja pošta, i stvarno ima veliki broj utakmica pogledanih Zadar i Cibone. Pa kao cijela momčad puno značilo, jer stvarno je veliki gušt igrati pred punim tribinama. Vidjeli smo utakmicu protiv Partizana, jednostavno navijači su nas ponijeli, tako da to je stvarno poseban osjećaj i ovim putem pozivam sve navijače da dođu u subotu u 5 sati u Višnjik.